Assalamu alaikum, pozdrav dragi moji. Imam vremena kuhat, a treba se ručkat. Dodajte malo ulja, glavica luka, 3 čehna bijelog luka i šampinjon. Količina po vašoj želji. Birajte koliko želite šampinjona, koliko veliku glavicu luka. To je to. Sto biber, taj na začin dodatak jelma, vispak u proizvoda, tjestenina. Dvije kaške ajvara, možete koristiti ljuti ili ovaj mild, blagi. Oko 650-700 ml vode. Zatvorite lonac, rekla sam da ovdje imate ovu strelicu gdje možete namjeriti, okrenuti i zaključati. Ventil ide pozadi. Pritisnite pressure cook, namjestite temperaturu na 5 minuta. Pritisnite start, to je to. On će se sad zagrijati, kuhat 5 minuta i automatski se isključi. Kad završi, odmah, znači čim završi svojih 5 minuta, otvaramo pritislonac, ispuštamo paru ovdje na ovu dugme, otvaramo pritislonac, dodam vrhnje za kuhanje, promiješam i mogu servirati. Ok, znači pressure cook, ovdje namjestite temperaturu na 5 minuta, pritisnete start i to je to. On se već sad zagrijava. Kuhat će 5 minuta i automatski će se isključiti. Tjestenina je završena. Prvo ispustiti par. Ok, lonac se otključio. Sad otvorimo, znači, podignemo poklopac. Naspijemo oko 150 mililitara vrhnja za kuhanje. Sve to promiješamo. Ručak je gotovo.